Slavi se u Rijeci, grad koji je turistima do prije 10 godina bio tek tranzitna točka, privlači sve više gostiju. Ovoga ljeta hvale se sa 6% više noćenja. Spoj bogate industrijske baštine i novouređenih plaža pokazao se kao dobitna kombinacija. Priča ide balen. Džoubi je mjesto za svoj odmor odabrao slučajno. Surfajući internetom tražio je grad koji nije turistički razvikan s baštinom koju vrijedi upoznati. Rijeka se mladiću s Oxforda činila idealnom. Lijep grad, atmosfera je posebna i plaže su dobre. Upravo su plaže jedan od novih riječkih aduta. Uređeno ih je 20-ak, a jedan su od razloga za po mnogima neočekivan riječki turistički pomak od 6% više noćenja. Turizam je u Rijeci u proteklih 10 godina praktički utrostručen, broj izletnika je udeseterostručen. Rijeka kao grad u svakom slučaju se razvija ka gradskom turizmu. No Rijeka ne može zaboraviti industrijsku baštinu. Industrija je obilježila riječku prošlost za koju mnogi i danas žale, ali ako je već, kažu Riječani, nestala, treba iskoristiti građevine u kojima je postojala. Dobar primjer je bivša tvornica papira u kojoj se svakoga ljeta održava festival Hartera. No s druge strane, tvornica Torpedo leži potpuno zapuštena i sve više propada. Bez jednog drugačijeg pristupa i osmišljavanja sadržaja, ona neće biti atraktivna. Što se Rijeke i turizma tiče, nerealnih vizija, kaže, nema. Rijeka nikada neće biti turistički grad u onom smislu u kojem je to, ne znam, Zadar ili neki drugi gradovi, ali nesumnjivo da Rijeka ima potencijal. Ova njemačka obitelj Rijeku je prepoznala kao svoje odredište. Možemo ići u shopping, puno toga se može vidjeti. Ja osjećamo se i sigurno, tu se ne bojimo za svoju djecu. Ani Rijeka se ne mora bojati da će ostati nevidljiva na turističkoj karti, na kojoj se sve češće ističe upravo njeno ime.